Dobar dan dobri ljudi, dobrodošli u sljedeći video o krčenju. Isti posao kod istog čovjeka. U prethodnom videu vidjeli ste, da kažem, blaži deo krčenja. Evo ovdje možete već da vidite, malo sam ušao u taj teži deo. Vidite gdje je traktor, gdje sam ja. Oko mene je ovo. Šumu naravno ne krčim, ali do šume i do visokog bagrenja tamo, i ovo iza mene sve što vidite ću da pokrčim. I pored šume pa uzbrdo do dela koji sam već pokrčio. Sad ću probati da vam prikažem to iz vazduha, a evo da vidite, jednostavno vidite naspram traktora, ali evo koliko je to žbunje i šivlje koje ću ja da krčim. Evo gdje je traktor, evo i mene, a sve je ovo na ovu stranu do ove šume. Ja treba da pokrčim i iz vazduha se još bolje vidi koliko je to gusto i krupno žbunje. Ovaj deo sam već prošao 2-3 prolaza traktorom i cijelo ovo parče, cijelu ovu uzbrdicu ja treba da pokrčim, i ovo se vidi kako je u stvari, a ovo pored je parcela koju sam prethodni put krčio, to ste vidjeli. Evo sad se već trava i posušila i evo kako to izgleda, a evo ovo dole sam opet ja. Pada kiša, ne znam da možete da vidite kapljice na ekranu i vjerovatno i na kameri, tako da moram je obrisati pa da nastavim snimanje.
Evo me na pola rada, samo da vam pokažem, ovo je rupa gdje je bio parkiran traktor na početku. Sad ću da se izmaknem. Evo, odavdje sam snimao parkiran traktor. Ovdje je bila šumica. Sve ono tamo iza traktora i ovdje je bila šumica. Ostalo mi je ovo malo parče pored traktora, a da vidite ovdje kroz šumarak. Evo jedan prolaz kroz bagremar. Evo kud je traktor prošao. Jedan prolaz, a sad ću pokrčiti ovo sa strane sve. Evo prolaz. Sve je ovo bilo žbun, krš, bagrem, trn, cer. Ovo je ona rupa koju ne smijem da priđem, to jest odakle sam počeo gdje je traktor, ali ovdje sa brda iznad te rupe pokrčit ću još i ovaj žbun i još ovo parčence ovdje i to je to za ovaj deo. Onda prelazim na onu uzbrdicu. Evo ljudi, ovo parče parcele je gotovo. Opet snimam dio gdje je traktor bio parkiran, evo sad je snimak iz vazduha. Znači tu ima jedna rupa, prilično su strme ivice i ovo malo bagrema što je ostalo je u tim strmim ivicama. Sad ću vam pokazati od gore. Prošao sam i iza toga sve je čisto. Kao što možete da vidite, vide se prolazi traktora. A evo sada i pogled na cijelu tu parcelu. To jest na cijelo parče parcele.
ako ste možda na početku obratili pažnju, sve je bilo u kršu, a sada je sve kao poljana. Eto, to je to. A sada se selimo na ovu stranu i ostaje mi cijela ova uzbrdica do ove kuće do koje sam prošli put radio. Znači sad ćemo da uradimo ovu parcelu.